Poštovani gledatelji, dobro večer i dobro došli u posebne dodatke emisije o filmu Hrvatske radio i Večeras prikazujemo dva velika američka filma. Prvi je pismo o trima ženama snimljen 1949. godine i drugi je sve o Evi ili sve o Iv, ako ćemo po američki, snimljen godinu dana kasnije. Zajedničko ovim filmovima je to da ih je napisao i režirao veliki hollywoodski filmaš Joseph L. Menkevic ili Joseph L. Mankijević, kako ćemo ga možda večeras izgovarati. S tim povodom, e, nama su, s nama su večeras tu u studiju, znači, doktor Bruno Kragić, filmolog i e, Živorad Tomić koji nije doktor, ali je filmski kritičar, publicist i redatelj. E, Bruno akademski gledajući, e, kad bi te nekim čudom neki tvoj student pitao tko je bio taj Joseph L. Menkević ili Mankivić, što bi ti u nekoliko rečenica rekao? Pa ja bih rekao da je on jedan od onih hollywoodskih režisera koji su počeli u nizu njih koji su debitirali kao redatelji sredinom 40. godina, da je on jedan od onih koji su zapravo jedan specifični tip hollywoodskog filma, a to je takozvani dijaloški film, usavršili do, možemo reći, vrhunaca. Možda mu je najbolji pandan u tome smislu jedan drugi i veći hollywoodski režiser, bili Valder. Oni su otprilike počeli reži... bili su prvo scenaristi, počeli su režirati i jedan i drugi negdje Valdar četrdeset druge Menkijević koju godinu kasnije i jednome i drugome je veliki učitelj bio Ernest Lubić, dakle veliki i nenadmašni Lubić, s tim da Menkijević za razliku od Valjdara, bio i producent prije nego što je postao i režiser i njegova želja da zapravo krene u Redateljske vode je čudila neke velike hollywoodske producente toga vremena, recimo konkretno Luja Mera, moćnog šefa MGM-ovih studija. On nikako nije mogao shvatiti zašto Menkijević želi i režirati, jer je smatrao da je redatelj drugorazredna figura. E, dakle, prije svega, majstor dijaloškog filma, tog jednog specifičnog odvjetka e, klasičnog Hollywooda, još više majstor melodrame, majstor adaptacije, majstor na neki način jedne velike opće teme klasičnog hollywoodskog filma ali i filma općenito, a to je tema odnosa između iluzije i zbilje da se tako izrazim ili načina na koji iluzija zapravo zbilji pomalo i nameće svoja, svoja pravila i često režiser filmova melodramatskog sadržaja koji melodramu proživaju jednom stanovitom dojmom ironijske komedije, da se tako izrazim. Naravno, Menkijević je imao u svojoj filmografiji i razne druge iskorake prije koji tjedan upravo smo komentirali jedan od tih iskoraka pseudopovijesni spektakl Kleopatra, ali on se uklapa zapravo u neke Menkijevićeve osnovne preokupacije, jer je to spektakl koji također inzistira na dijalozima i inzistira na nekakvim gotovo komornim odnosima među likovima, a to je još jedan, još jedan omiljeni Menkijevićev motiv. Živrade, evo, nekoliko zadnjih emisija primijetio sam tradicionalno već tebi postavljam pitanje da najaviš film koji ćemo gledati, ti nevojko pristaješ na to, onda uslijedi jedna vrlo zanimljiva i efektna najava. Pa možemo možda to ponoviti sa filmom Sve o Evi, jednim, ja vjerujem, od najboljih filmova snimljenih tih godina. Sve o Evi. To je prvenstveno film što je Bruno spomenuo sukobi o srazu iluzije i zbilje. Zbilja je vrlo gorka i mračna, iluzija je fascinantna. Glavna junakinja Eva želi postati kazališna zvijezda. Preko leđa jedne starije uspjele kazališne zvijezde. I na kraju, mislim, Dovoljno, nećemo odi... njezine, Kaj? da, da, teško je govoriti, najaviti film. Stvar je u tome da kod Mankijevića to ću poslije elaborirati kad završim, kad odgledamo film. Kod Mankjevića nema negativaca. Niti u jednom jedinom filmu, ja sam gledao sada šest njegovih filmova, ni jednog jedinog negativca. Ima ljudi koji rade grozne stvari, koji nisu baš jako dobri, koji nisu ni milostivi, koji su sebični, koji su pohlepni ali nitko od njih nije negativac zato što on razumije sve moguće ljudske porije. Po tome je vrlo sličan jednom redatelju kojim uopće nije sličan po stilu, to je Jean Renoir. Razumije ljude i smatra da ljudi imaju svoje razloge. Kako djevaka koja želi ispuniti svoje ambicije, tako i starija zvijezda koja pati zbog toga i ne može pristati da postane obična žena i da ne bude više kazališna zvijezda. No, gledatelji će to sad vidjeti u ovom filmu. Dragi gledatelji, evo, pogledajmo film Sve o Evi, pa ćemo nastaviti razgovor nakon što vidimo film. Dragi gledatelji, evo nas opet u studiju. Živorad je najavio da će nakon filma malo preciznije pojasniti neke stvari koje je rekao u vodu, pa možemo krenuti s tim. Pa ono što sam najavio je da uh, Mankijević, jedna velika stvar kod njega je da kod njegovim filmovima nema negativaca. Uh, kad pogledate film, mislim, Eva, Eve Harrington, glavna junakinja Eva, je jedna uh, uh, ambiciozna, djevojka koja želi postati zvijezda i pritom m, ne bira mislim na koji način će mislim reklo bi se da želi postići svoje ciljeve preko tuđih leševa mislim mada kod njega leševa nema i akcije općenito u mankijevićevim filmovima ono što je divno u filmu je da na kraju filma mankijević relativizira odnosno daje njenom svemu što ona radi jednu dozu simpatije razumijevanja sto posto ali baš i simpatija zato što s njoj ponavlja ista situacija kao na početku filma uh, B. Davis. Ovo, dolazi mlada djevojka u njezin apartman i na isti način pokušava uspjeti, fascinirati je, prikrpiti se njoj kao krpet da bi i ona postigla isti cilj i evo to shvaća, razumije što on rada i radi i prihvaća kao normalnu stvar. Dakle, ponekad neke stvari koje nisu baš časne koje nisu dobre koje nisu ne znam, koje ne možemo nazvati lijepima ili ne znam kojim epitetom su itekako prihvatljive ako redatelj ima razumijevanja za te stvari morao bih se malo, malo uh, ovaj, usprotiviti uh, ovoj uh, tvrdnji ne bih rekao da baš eva nije negativac u ovome filmu mislim da je prilično jasno i načina na koji je njezin karakter ovaj, impostiran, da ona jest negativan karakter, da ona jest karakter koji zapravo iskorištava i to se vidi u onoj završnoj sceni, prilično furioznoj sceni i majstorski režiranoj koja počinje na vratima njezinog apartmana pa se ulazi u drugu sobu, dakle nje i Edisona Devita, kada Edison razotkriva sve njezine, sve njezine laži i prevare. Mislim da ova završna scena koja zapravo vraća nas na neki početak nije toliko svjedočanstvom Menkijevićev Sanaderevog simpatiziranja slikom Ivo, nego više nekog, neke Menkjevićeve sveobuhvatne ironije, da ne kažem cinizma, koji portretira zapravo taj svijet gdje su u biti neki idealisti i naivci izvrgnuti na neki način nećemo reći podsmijehu ali blagoj ironiji i onda se odmakni se od toga svijeta jer bit toga svijeta na neki način jest ovo što i radi, što ponavlja onda ova djevojka na kraju a to je prilično ciničan uvid u sve to i zato i to prihvaća s jednom vrsti rezignacije ili mirnoće ona ma laži i prijevara, dolazi joj mlada djevojka, ona zna i ova će biti kao i ja, ali ne, neće biti nikakvog problema jer ja sam tu maherica i ja ću držati stvari pod kontrolom s tobom za razliku od situacije između Iv i Margo, gdje je ona Margo plično uvjerlj, u, uspjela uvjeriti isprva je li, u svoju poziciju, iskoristiti zapravo slabosti Margo kao karaktera, njezine vlastite slabosti, karaktera u određenoj životnoj dobi, životnoj situaciji. Tako da ne bih rekao da je to baš toliko simpatija koliko više jedan ironisko-cinički pogled, pogled na svijet koji inače karakterizira često Mankijevićeve filmove. Mislim kad sam rekao, mogu samo uh, uh, ispraviti sebe, nisam mislio da je taj lik Mankijeviću simpatičan u smislu kako nam je simpatičan, ne znam, uh, Margot Čenik, mislim, ne. Ona je ona igra ulogu negativca, ali ona nije negativac u klasičnom holivudskom smislu, zato što je Mankevića razumije i na kraju kad ona prihvaća tu djevojku koja se služi istim sredstvima koji je ona, to je doza Mankjevića simpatije vidi. Ona vidi šta se zbiva, ali će razliku, za razliku od Margo i prihvatiti tu igru. Jer koristio je jedan sluga u njenom apartmanu koji će servirati kavu, a koktele i primat goste. Ne, tu se apsolutno slažem. Ona da. nije negativac u onome klasičnom crno-bjeloj karakterizaciji. Ona je zapravo, to je i jedan element kod Mankjevića, likovi su zapravo puno, puno krvniji nego što uh, su kod mnogih drugih. U tome smislu se slažem s Tomom. Dakle, da je ona ne. na neki način puno, puno krvniji karakter, zaokruženiji karakter. A, A. Da, još bi ti jednu stvar um, dopunio. Kad si ti rekao da on radi, da je on vrh hollywoodskog dijaloškog filma. Spomenuo si briljantno režiranu scenu ulaska u njezin apartman i na kraju scenu kad ova nova, novopečena buduća zvijezda, probava njezin kostim i klanja se kao da ona prima onu kazališnu nagradu. To je režirano fascinantno. Uh, ja, za razliku od tebe, ne mislim da je on bio samo dijaloški redatelj. On je čak otvoreno rekao da njega ne zanimaju pejzaži, eksterijeri, mislim i vizualna komponenta filma u onom smislu u kojem to Hollywood cijeni. Njega zanimaju prije svega karakter i odnosi među njima, odnosi među ljudima. To je središte njegovog interesa. Da li je to? Ali ako pogledamo recimo scenu iz filma koji smo gledali prije part 1 na Kleopatra, desetminutni ulazak Kleopatre u Rim, to je režirano, briljantno, ne bi to ni Demil, ni Ford, ni, ni bilo koji genijalac King Vidor napravio bolje nego Mankijević. To je režirano fantastično. Da je sad, a na kraju te scene postoji jedan detalj koji je simpatičan. Da, Kleopatra siđe sa one sfinge po onim stepenicama, ona namigne Cezaru. To je mig, vidi šta mi možemo, ali to nam nije najvažnije. Samo da se kratko na tu scenu, mislim da ovo, ovo samo ta jedan element je jedini po meni iskupljujući element u cijeloj toj meni groznoj, inače jako dosadnoj sceni koja je prazna monumentalnost. Ali ne bih sad oklopati. Vratio bih se na, na sve o Evi. Ja sam rekao da je on dijaloški režiser zato što je on prvenstveno dijaloški režiser, ali slažem se s tobom da on nije samo dijaloški režiser i to se vidi u nizu scena upravo u ovome filmu, u sve o Evi. Recimo one sjajne scene na zabavi od deve koje Menkijević vrlo da. dobro razigrava. Prvo sa, sa nekakvim skupnim kadrovima, sa kompozicijama, sa više likova. On vrlo često zapravo na neki način, ali vrlo suptno imitira gotovo kazališnu scenu, ali vrlo dobro uokviruje i igra često i stvari u dubinu. Postavlja likove u prvi plan, drugi da. plan i tako, ali one scene zapravo upravo George'a Sandersa kao Edisona, Margo, Čenik, pa kad Sanders predstavlja lik koji glumi Merlin Monroe, Margo, pa kad onda u kada ulazi i Iv, pa sve njih, svih njih četvoru kadru, pa se to onda dodatno dalje razigrava, pa scene na stepeništu. To pokazuje zapravo ono što si, da je točno, apsolutno ono što si ti rekao, da je on imao jedan istančani osjećaj za vizualnost, I za mi, vizualnu mizanscenu, jeli? samo što to se nije razvijalo u ovome pravcu pejzaža i nekakvih livskih kompozicija, nego unutar komornih, komornih situacija. Unutar sfere njegovog interesa, Tako. to su odnosi među ljudima. On je majstor, jedan od najvećih majstora interijera jedinim redatelji koji mu mogu tom, kom, ko, ovaj, koji se mogu usporediti s njim koje ja pamtim su William Wyler i Max Ophils. Malo ko zna tako režirati ljude, puno ljudi, mnogo, masu u interijerima. To što on radi, ja sam gledao šest sat njegovih filmova i baš sam se nagledao tih interijera. Njegove istreje su jako dobri. Mislim, nisu oni loši, on to zna režirati odlično, samo nije to ono što ga zanima. Njega ne zanima akcija, ne zanima gestire gledatelj, on recimo kad gledate sve o Evi, niste svjesni da ne vidite sat vremena ni nebo, ni, ni cestu, ni ništa. To su sve soba, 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 soba. Svaka prizor se događa u nekom interijeru. Ali niste svjesni da, ste, da je to samo interijer. Nije negušiva zato što je priča zanimljiva. Odnosi su zanimljivi i naravno perspektiva. A to je sad posebna priča kod Mankijevića. Pa evo sad, na tragu ovoga što si hvalio prizor u kojem lik ulazi iz jedne, izlazi iz sobe, Sjetio sam se oni cilični podrugljivi komentara nakon Kleopatra da je do tada Mankijeviću vrhunac akcije u njegovim filmima bio ulazak ili izlazak kroz vrata. Kad pričamo o, o karakterima u njegovim filmovima, čitajući dosta o nastanku i ovog filma i filma kojeg ćemo poslije gledati, osjetio sam potrebu nekako biti džavolj odvjetnik producenata večeras. Zašto? Zato što recimo Daryl Zenuk, dakle veliki američki producent koji je, je producirao uz ostalo odnosno bio je šef studija u doba kad je snimljen film sve u evi čini mi se da je podosta zapravo uticao na karakter glavne junakinje. znači ona je po svemu sudeći od početka trebala biti puno eksplicitnije zlica i naopaka spletkarušica a on je bio taj koji je usmjeravao mankića prema tome zapravo da njen karakter bude slojevitije odmotan ako to tako mogu reći. Dakle, da tek polako i s vremenom mi shvaćamo da jedna sramežljiva e, djevojka nesretne sudbine je zapravo jedna vrlo vješta manipulatorica. U filmu kojeg ćemo gledati poslije, isto tako, e, osim toga, recimo, Zenuk je odabrao naslo e, ime ovoga filma. Dakle, e, 30 minuta, e, najmanje 30 minuta scenarija je, je izbačio. Film koji ćemo nakon ovoga gledati, godinu dana ranije snimen isto tako veliki film pismo trima ženama, Zenuk je bio taj koji je broj žena smanjio sa četiri na tri osjećajući zapravo svoju vrsnu filmičnost odnosno činjenicu da film neće podnijeti četiri žene iz scenarija ili pet iz originalne priče po kojoj je film, film nastao. Znači imamo varijantu gdje imamo vrlo, vrlo snažan producentski upliv zapravo i to baš kod Benkevica koji je i sam bio svoj producent, a poslije je nerijetko, nakon što je prestao snimati filmove, veći dio karijere proveo u tome kritizirajući Hollywoodske producente kao ljude koji pojma nemaju o filmu, koji su samo prisjela i stega. Međutim, meni se čini u njegovom slučaju da je najbolje rezultate, a tu poneprije mislim na ova dva filma, je ostvario u doba kad je bio pod najvećom producenskom stegom. Dakle, poslije kad je postao sve slobodniji i slobodniji, kao recimo u filmu Iznenada prošloga ljeta uh, ili u filmu Slot, Slot recimo sa Michael Kenom 70. i 71. snimljen, kad se znači, kad više nije bio po tolkim stegama, kad je mogao pokazati svu slobodu, mislim da mu ta sloboda nije baš bila produktivna Mislim, spomenuo se da Zenjuka. Da Zenjuka je... Derilo. Derilo, Daryl, da, Derila Zenjuka. O, mislim, on je stvarno najveći studijski o, producent, šef studija u povesti Hollywooda on je čovjek koji je bio jako obrazovan, koji je znao pisati. On je čitao svaki scenarij, on je razgovarao sa scenaristima. Cijenio ih je strašno što drugi nisu. U drugim studijima su scenaristi bili ono plaćeni radnici koji trebaju napisati toliko stranica dnevno. Kod Zenjuka su bili stvaraoci. Zenjuka je cijenio i redatelje. Zato je kad je ovaj Mankević nije uspio, što ste ispomenuli, nagovoriti Luisa Mayer MGM u MGM-u da mu da da režira, onda je nakon isteka ugovora Uh, ovaj, uh, Mankijević otišao u Fox kod Zenjuka koji mu je dao da režira i da piše. Prema tome, Zenjuk je čovjek koji je znao prepoznat talenti koji je čiji su kreativni doprinosi, ne samo Mankijeviću, nego i u mnogim drugim redima, Johnu Fordu, na primjer, bili iznimno korisni. Ford je to priznao na jednom sastanku gdje je Ford spasio od Mankijevića od toga da ga proglase komunistom i prognaju iz Hollywooda. E, to je bio sastanak redatelja Hollywoodske koji su se suprotstavili producentima i onda je Ford rekao ovo što mi radimo je moramo biti zajedno i Mankevića ne smijemo proglasiti staviti na crnu listu, jer bi to glupost, to bi koristilo samo producentima. Pritom ne mislim na producente tiba Derila Zenju koji je bio geni, nego na one druge kurvine sinove koji uništavaju naš posao. Pritom, tome, Deril Zenjuk je stvarno čovjek kog su cijenili i redatelji koji su najviše mrzli producente kao Ford. I njegov doprinos je u ovom slučaju Mankijević je bio jako koristan. Jer ovo za se naprave su jako dobre primjeri, jako dobre intervencije. Ali i u samom filmu Svejojevi, film, i to je još jedna karakteristika Mankijevićevog, recimo tako, neke poetike njegove, je koristi ta retrospekcijska pripovijedanja pripovjedanja i uh, dakle. radnja se na neki način daje iz vizura, generalnih vizura, nekoliko likova. Tako i počinje zapravo, uh, u konačnici tako i završava ne, nekakvim uh, i to je također kod Mekjevića vrlo često jednim vraćanjem na početak, jednom cirkularnom strukturom. Tu je i po onome što su istraživači saznali. Zenuk također učinio film protočnim, učinio je tu strukturu na neki način protočnim. Ali čini mi se da je sve to rezultat zapravo onoga što jedan američki povećar filma Thomas Schatz naziva geni sustava. Znači, svi ti veliki režiseri koji su također bili veliki individualci, koji su imali svoj autorski pečat i svoju autorsku poetiku u mnogim filmovima, bili su istovremeno dio cijele te epohe dio jedne zajednice koja je djelovala i po tim svojim vlastitim pravilima u koji su onda producenti, ako su bili kreativci poput Zajnuka i još nekolicine, mogli utjecati na konačan rezultat tih filmova, a da ti filmovi ostanu svejedno prepoznatljivi filmovi tih režisera. I to je to razdoblje koje je trajalo negdje od kraja 20. do kraja 50. i koje se više nikada ponoviti neće. E, ponoviti se neće sigurno, ne da će se ponoviti tako skoro godina u kojoj su recimo za Oscara nominirani Film sve o Evi i bulovar Sumraka, pa se onda nadmeću e, dvije genijalne glumice, odnosno tri genijalne glumice za glavne uloge, a dobio je Judy, Judy Garland. Holiday, Judy, Judy Holiday, pardon, znači za jedan ipak minoran film u odnosu na ove. E, Poštovani gledatelji vraćamo se evo prije nastavka razgovora godinu dana unatrag e, film koji je nekako zacementirao e, Menkević, Menkevica ili Mankijevića kako ga izgovaramo večeras u prvu Hollywoodsku ligu Pismo trima ženama. Vidimo se nakon što pogledamo film. Dragi gledatelji, evo nas ponovno u studiju. Nadam se da ste pogledali film Pismo trima ženama. Bruno, e, ima li ovaj film kakvi, odnosno ima li kakvi sličnosti film H8 sa ovim filmom? Znači, kad čovjek pogleda, vrlo slična je dramaturgija. Znamo što će se dogoditi, ali ne znamo kome će se dogoditi sad zatekao si me tim pitanjem, ja bojim se o hrvatskom filmu, znam vrlo malo, pa još manje od toga, ali ovako, generalno bi mogli reći da, da ima, premda u tom smislu ima i sve ojevi, Također znamo otprilike što se dogodilo, jer na početku filma Eva dobiva nagradu, samo ne znamo kako je do toga došlo. Malo na jedan drukčiji način ima sličnosti. To je ta omiljena, recimo tako, pomalo cirkularna struktura cijele, cijele naracije, koja je se u Hollywoodu raširila 40. godina, a onda je utjecala i na druge kinematografije tijekom 50. godina, tako vjerojatno i na scenariste, scenariste filma H8. S druge strane, u ovome double billu, da se tako izrazim dvostrukom programu, ova dva filma, meni se ipak čini nešto što nije naročita pamet, a to je da je Svojevi ipak jači dio toga, toga para. Ako ništa u onome smislu da je i scenaristički oštri, razigraniji, pa i ironični, pun više, više duhovitih replika. Ali to je dijelom i zbog toga što je ambijentacija toga filma stavljena u svijet teatra. Dakle, svijet koji je sam po sebi svijet ironije, svijet, svijet, svijet okretnih ljudi, duhovitih pokušaja duhovitih replika, svijet očite proizvodnje iluzije. U ovome filmu je to sve izrečeno, odnosno prikazano na puno diskretnijoj razini i u tome smislu ovaj film zapravo paradoksalno može djelovati kao jedan stanoviti uvod u sljedeći film, kad gledamo iz ove perspektive, kao što si ja mislim ti rekao na početku ili možda Živorad, kao jedna stanovita priprema Menkijevićeva za sljedeći film. Dakle, ovaj... Tako i priprema na način na koji je strukturirana fabula filma kroz perspektive nekoliko likova koje su ovdje puno zapravo čitije i puno je lakše ih povezati sa njihovim subjektivnim prisjećanjima za svaku od ovih triju žena koje mori briga je li ih baš njihov, njihov suprug nju ostavio pa onda ide se, kreće se rekreirati situacije iz kojih se može zaključiti da bi možda upravo taj supružnik bio onaj koji je pobjegao, pobjegao od žene. Žurade Bruno je rekao da je ovaj film malo britki, recimo sve o i tako dalje. Međutim, i ovaj film je zapravo u kontekstu, naravno, godina u kojem je snimljen, tako dalje, vrlo, vrlo, da tako kažem, zezut u odnosu na temu kojom se bavi, a to su bračni odnosi. Dakle, nismo baš često vidjeli ili prije toga, ili se barem meni čini, filmove koji su toliko zapravo dovodili u pitanje nekakvu konvencionalnu sliku braka na koji to ovaj film dobrim dijelom čini do, ajmo to tako reći, ipak nekakvog happy enda koji je u velikoj mjeri ipak e, rezultat konvencije nekakve vremena, odnosno da bi film uopće mogao biti snimljen, bilo je nemoguće da se svi baš na kraju rastanu. Pa ja mislim da je to jedan od najboljih filmova o braku uopće snimljen. Ja mislim da ga je Bergman gledao barem jedno 5-6 puta. Ove, zato što <clears throat> film ima, ono što sam prije govorio, nema negativaca. U ovom, filmu su svi pozitivci, mislim, na neki način bilo sretni, bilo nesretni. Ono što je, ono što je bitno za film da svatko ima pravo glasa. Likovi su, glavni likovi su žene. Muškarci su njihovi muževi. Imamo tri žene koje vidimo, svaka priča svoju priču i ima svoj flashback. Imamo četvrtu nevidljivu ženu, ženu koja utječe na sva zbivanja koja vidimo u filmu. Imamo dakle četiri pripovjedača. Imamo mogućnost vidjeti ne samo bračne probleme, imamo mogućnost vidjeti ljubavne probleme, probleme staleške, probleme neprilagođenosti u određenoj sredini, probleme straha kako će se ponašati u društvu, probleme da li, će, da li se ti uopće možeš ostvariti ono što želiš i udati se, mislim, za čovjeka koji je bogati i koji baš ne želi se s tobom oženiti, želi tebe za ljubavnicu. Tu ima strašno jedan, cijeli koloplet motiva kojima je brak zajednički nazivnik. Tako da je to jedan strahovito slojevit film. I osim toga je strašno i duhoviti i, i iskričavi ono što ti spomenuo pogledu s filma sve ove prepun ironije koja nije razarajuća, koja je, ja bih to nazvao razumijevanjem, gotovo suosjećanjem. Jer kod njega, mislim, Mankević je jako emotivan predatelj, ali je pritom strahovito inteligentan i svaki put kad e, postoji mogućnost da, da isklizne u patetiku ili sentimentalnost, on sam sebe odreže i ne napravi to, nego radi je, ima ciničnu komentar. I, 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 I ono što je, recimo, kvaliteta ovoga filma, premda ja imam jednu zamjerku i ovome filmu i filmu sve ojevi iz pozicije, recimo, tako feminističke, ovaj ono što je kvaliteta međutim da se stupnjuju likovi imate najromantičniji lik najmelodramatičniji lik ove supružnice koja je došla iz provincije koja se najlošije uklapa u to visoko društvo koja prva koja zapravo u finišu je sama, pa misli da ju je suprug ostavio i tako. Imate samosvojni ženski lik, žene koja je radnica, koja dakle više zarađuje od muškarca. Zarađuje od muškarca. I imate treći lik, također žene koja se izborila za svoju poziciju, ali na drugi način, da se tako izrazim. Dakle, stupnju se i na neki način njihova se prisjećanja na isti način stupnjuju. Prvo prisjećanje je najromantiziranije u gotovo pastoralnom ambijentu onoga izleta, a zadnje prisjećanje zadnje prisjećanje pati, prati jedan vrlo stilizirani zvuk onih e, e, iz lavaboa kako kapa voda i mm. koji se pretvara u, go, u oštar gotovo vrlo jasan artificijelan, artificijelan moment filma i onda se prebacuje sve u onu trošnu, trošnu kuću gdje ona, gdje ona živi i zapravo čeka muškarca koji će ju, koji će ju izbaviti Dakle, Menkjević zna vrlo dobro, vrlo dobro stupnjevati te, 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 karaktere i zapravo te poglede. Nije sve, nije sve unisono. I to, nadla, to recimo tako, time na neki način nadladava jednu klasičnu da ne kažem banalnu melodramatičnost. Ovaj film jest melodrama, ali istovremeno jest gotovo jedna ima tu finu ironisku komičku, gotovo i komičku crtu u smislu jedne gorke komedije, da se tako izrazim e, sagledavanja. O, na, na onaj način ti si spomenuo Bergmana kako je Bergman zapravo u svojim filmovima, kad nisu bili vrlo ozbiljni ili preteški pre mm -hmm. da se tako, možda i malo previše ozbiljni, e, znao baviti muško-ženskim odnosima. Mm. Pa meni se čini, recimo, ovak kad gledam na klasičnih golu da razmjerno rijetko su prikazani likovi koji su javni službenici. Znači, recimo, tu imamo lik profesora koji zarađuje manje da, od svoje žene, bi, koja ona. piše za radio, on cinično gleda na radio, djelomično i zato što je svjestan da manje zarađuje nego kad bi pisao za radio. Sad sam se ovak na brzinu sjetio filma Eli je Kazana, Panika na, na ulicama. Čini mi se gdje isto lik je djelatnik javne službe da. za suzbijanje virusa ili što već. Zapravo, vrlo rijetko imamo obično su likovi dakle dio nekakvog onog privatnog poduzetništva odnosno svijeta privatnog poduzetništva kapitala. kapitala a ovaj, ovi javni službenici su razmjerno rijetko zastupljeni tako da stoji ona i kod osporavatelja Mankivića, čini mi se teza koji možda ne smatraju da je on kao rete ne znam kako darovit bio ali da je svakako jako še, tematski širio dakle i u smislu prikaza nekakvih novih tema o kojima se prije nije razgovaralo a i karaktera dakle imamo imamo stvarno ovo ste jako lijepo oba dvojica, zapravo stupnjeva, ali ovaj široki spektar likova koji se pojavio u filmu Pismo trima ženama i, i njegovo to umjeće da svaki lik ima itekako svoje opravdanje za sve postupke. Još jedna stvar, mislim, spomenuo je motiv feminizma. Htio ne znam sam reći za... nešto Protiv ova dva filma, ali... Proti, a kaži prvo ti protiv. Ja sam htio reći nešto protiv ova dva filma kad kažeš o braku i tim muško-ženskim odnosima. Meni se čini ipak da je e, kraj četrdesetih ih bila stanovita regresija u odnosu na hollywoodski odnos prema muško-ženskim e, odno, Da, da, i braku. Recimo u filmovima kao što su Hoksove, briljantne <laughs> skrubol komedije silom Dadila i njegova djevojka Petko. Ili neki drugi filmovi o braku u, u Hollywoodu e, gdje su protagonistice ipak puno samosvojnije i na neki način zapravo im gotovo da im muškarac ne treba. Naravno da, ih, da im uvijek treba i zbog romantične konvencije. I za ovaj i za film svoje o Evi mi se čini da ipak e, jače naglašava e, na neki način potrebu žene da ima svoga muškarca. E, I uz svih triju e, žena zbog potencijalnog razvoda, a i u filmu Sve o Evi zapravo na neki način se provlači ta ideja e, e, Margo se mora skučiti. E, I predstavlja se u finišu, u oba filma se predstavlja taj ideal, recimo tako, patriarhalnog braka kao zapravo opći ideal svih. Što nije baš bilo tako u hollywoodskom filmu kraja 30-ih. E, vjerojatno je to, odnosno prilično je vjerojatno da je to izbog iskustva drugog svjetskog rata i uopće načina na koji se društvo transformiralo tijekom 40-ih, a s druge strane i kao opozicija e, e, liku fatalne žene koji je zavladao hollywoodskim noarom 30-ih koja zapravo uništava muškarce. Međutim, čini mi se da se vratim na živoradovu opasku e, e, s početka emisije, da je možda u Kleopatri Mekević uspio doći do ženskog lika koji ne samo da možda, koji treba muškarca, ali je superioran muškarcima. Ja mislim da, da su ženski likovi superiorni i ova dva filma koje večeras gledamo. Naime, Mankivić je zajedno sa nekim redateljima poput, ne znam, Douglasa Sirka, on redatelja koji ima fascinantne ženske vr likove, vrlo jake ženske likove. Ova, ova dva filma imaju portrete ra potpuno različitih žena u različitim situacijama. Prvo su briljantne glumice koje imaju fenomenalne uloge da odglume, pamtimo ih. Drugo, to su likovi koji Gospodare svojim sudbinama, ako pogledamo Loru May, ovu zadnju koja se udazova bogatog trgovca koji ima lanac ovih trgovina širom Amerike, način kako ona njega dovede u svoju zamku da se on mora s njom oženiti jer on izlazi s njom i ona pravi bedaka od njega, ali pritom se i zaljubila u njega. Ona ima strategiju, zaljubila se ali želi ga osvojiti na svom terenu, na svoj način i ne želi postati jedna od njegovih ljubavnica kakvih on u svojoj firmi ima. I ona uspije u tome. I genijalan kraj filma gdje na koncu on shvati Mislim da je ljubav važnija od svega i ona shvati da je ljubav. Dakle, to dvoje koje cijelo vrijeme gotovo ratuju u svom braku, koji su ono distancirani. Tek na kraju filma, se poljube sretni. Tek na kraju filma vidiš taj, taj njihov happy end, mislim, njihov odnos mi čini najkompleksniji. Apsolutno, taj filmu. brak na neki način najrealističkije prikazan, da, jer jen. on njoj i na početku kaže mi počinjemo naš brak tamo gdje mnogi ljudi tek dođu. Da, u e, su pre... cinizma i ironije, ono što je, je, ti kaže. Tu, baš je, mislim da je uživao Mankević pisati, pi, pisati njihove prizore. Znači, kad bi taj film u redukciji išao, iz je bilo hmm. pismo pet žena, pa četiri, pa tri, da je ostalo na jednoj, slažemo se vjerojatno da bi to bila ta. Vezi, bi to, bi to bi bilo onda neki polu trebalo pisati. Ja sam se zabrinuo, već zabrinuo ili ponadao zapravo kad si rekao da imaš neki sa strane feminizma tako dalje primjedbi ovom filmu. Čitao sam sad zapravo da se dosta piše o tome, kritizira film sve o Evi iz perspektive toga da je on zapravo dosta negodan naspram homoseksualizma, budući da se već pretpostavlja ako sam ja uspio zaključiti da su likovi i Evin i ovog oh, kritičara homoseksualci pa ja sam to isto čitao. Postoji ona scena gdje Eva, kada ona djevojka za nju ima onaj telefonski poziv, pa se one zajedno zagrljene odu da. uspenju do sobe. To je zapravo neka indikacija nekog mogućeg njeznog lezbijstva. Međutim, s druge strane, lik Edisona koji jest jedan, kako bih rekao, verbalan tip i ne vidim previše indikacije da pače. On, u finišu filmu on njoj kaže, ja tebe želim, a zašto te želim, to je izvan racionalnog objašnjenja, možda te zato upravo i želim. Dakle, jasno se, mislim, pri Ilično jasno se e, daje dojam da Edison želi da oni budu neka vrst para, ali ne pro forma para, nego stvarnoga, stvarnoga para. E, dakle, bojim se da to nije tako, da su te kritike pri prilično neutemeljene. Ja pa smo došli do, se do da možemo u svemu, u vidjeti sve. Da. Mislim, ja bih se složio s tim, imam primjer iz jednog drugog Mankijevićog filma, No Way Out, Nema izlaza, koji se bavi motivom rasizma. U bolnici imamo crnog liječnika kojeg glumi mladi Sidney Poitier, ga je Mankijević otkrio kao glumca. Imamo da Vidimarka koji glumi ranjenog, mislim, kriminalca, koji je rasist, koji mrzi crnce. Cijeli film je lik Richarda Vidimarka profiliran tako da je on negativac. Na kraju, kad je on posustao zdravstveno, ono iscrpljen. Kad mu Sidney potije kojeg je htio ubiti, pomaže, mi vidimo i tog negativca kao čovjeka, mislim, koga možemo na neki način razumjeti unatoč tome što je rasist. Nevrem da je Mankijević namiravao na bilo koji način povrijediti gej zajednicom, mislim, u filmu sve o Evi, tako da, mislim, pa Čitajući ove neke kritike, jednostavno se čovjek ne može oteći dojmu da je u situaciji kad su ljudi sve obrazovani, imaju sve više vremena za pisanje, u svemu mogu učitati bilo što. Jednostavno, ja, ja ne vjerujem da je, da je on, kad je radio taj film, ikakve namjere imao prikazati te likove, bilo kao homoske situacije, bilo da, da. da ih u tom nekakvom negativnom smislu... Ja mislim da je ona, znači... ona gej zajednica obožava taj film zbog lika B. Davis, mislim, ali, koji, koji, je koji je ono koji baš je pultni, mislim, jedan od uz, uz lik ove, kako se zove, Norme Desmond u Bulevaru Sumraka, ovih starih hollywoodskih zvijezda. Almodovaru je, Almodovaru je sve ovaj referentni film, film za neke da. njegove filmove. Tako da ne majci. vidim, mislim, da je, da je tu Mankiewicz ikakvu namjeru imao. To se može učitati, ali sve se može onda učitati. Mislim da smo stvarno dosta govorili o Mankijeviću, ti više što smo o njemu dosta govorili dok smo gledali i pa možemo gledateljima obećati da neko vrijeme se nećemo njime baviti njegovim likom i dijelom. Idući tjedan nešto sasvim 15. braća Darden. Do tada, lijep pozdrav ovdje istu.